dan u maloj sobi na kraju grada. Samo jedan dah pobjegao je s tvojih usana. Ti znaš da nisi sam. Ti znaš da dolazi tvoj dan. I tražiš me i tražim te u nestvarnom snu. Pronaći ćeš me onog dana kad saznaš istinu. Proljeće je sad, premda vani lišća pada. Osjećaš tu glad i želiš nešto svježe odmah sada. Ti znaš da nisi sam. Ti znaš da sutra nosi novi sjaj. Pronaći ćeš me onog dana kad saznaš istinu. I tražiš me i tražim te u nekom drugom snu. Svatit ćeš me onda kada približiš se klju. Lagan je tvoj san kad shvatiš da je ovo samo još jedan divan dan u tvom životu što teče glatko. Ti znaš da nisi sam. Ti znaš da poslije svega. Uzemo, opusti se. Evo nas nazad u studiju. Sa nama je Mirna Škrgatić i u pratnji Zrinke Majstorović. Dobro jutro, žene, dobrodošle. Dobro jutro. Jeste dobro, jel vam rano? Uvijek, uvijek smo dobro. Uvijek nam je rano. No dobro, ajmo kratko onda samo što je ovo što smo čuli. Ovo što smo sada čuli, to je moj spot, pjesma. Pjesma spot, eto ti ga na jutro je. Znači, moj single iz 9. mjeseca, Nisi sam. Spot smo snimali u Obrovcu, kao što se vidi tu, plačem u Ladi. Evo. I to je to. Zadovoljni ste sa cijelim produktom, jesi? Svakako. Apsolutno. Ok, a da mi puno ne trošimo vrijeme, vi ste nam došli svirat tu i ja sam jako sretna s tim. Pa molim te, reci nam koju ćeš nam pjesmu otpjevat. Otpjevat ću svoj novi singl koji se zove Opusti se. Evo, sad je izašao u 6. mjesecu. Promoviram ga, pa ću ga sad izvući. Odlično, izvoliš, zauzmi poziciju. A ovo je savršen početak današnjeg dana uz našu emisiju i pjesmu Opustite se. Izvoliš. Kad te muče noće more i ne vidiš put pred sobom, a sve je nekako sivo i teški utek te poteže dolje i ne znaš više kako da isplivaš i osjetiš se živom. Za ovaj život i strpljenja treba i ništa ti ne ide onako brzo kako bi htjela. I svaki tvoj udah sve je pliči, srce udara u glavu, tvoja svijest više nije cijela. A sve je tako lijepo počelo. Zaboravi sve što bilo je tad. Što mučite sad, opusti se. Nije lako
Ovako kad je teško, reći će ti netko i mudro kimnuti glavom. A u tebi sve se lomi, tjeskova te stiše, imaš osjećaj da vrijeme je stalo. Zaboravi sve što bilo je tad, opusti se, zaboravi sve što muči te sad. Zaboravi sve što bilo je tad, opusti se, zaboravi sve što mučite se, opusti se, zaboravi sve što bilo je tad, opusti se, zaboravi sve što mučite sad, jer sve dođe kraj. Ma bravo, koji vaše pjesmi, nažalost. Izvoliš, vrati mi se, molim te, na poziciju. Dakle, znamo da si, već si nam bila u emisiji, predstavili smo te, znamo da si pjevala u Putokazima i u Kvazaru, a kako teče, odnosno kako je probijati se na glazbenoj sceni solo? Teško. Dobro. Iskreno. Mislim, puno je veće zadovoljstvo kad, jer radiš to sam. Mm-hmm. I nema kompromisa više, pretpostavljam. Nema kompromisa. Puno je lakše, ok, lakše je kad si s bendom, lakše je kad je tu više ljudi uključeno, naravno. Mm-hmm. Ali kad si s bendom, onda moraš raditi kompromise. Dobro, a ti nisi žena od kompromisa? Trenutno nisam. Dobro, kako je hendlat cijelu tu, znaš, moraš ono, apsolutno sve segmente hendlat sama. Je li to naporno? Je li ti utječe na ono, kreativu, na stvaralaštvo? Pa i ne toliko, zapravo. Imam tu sreću da ne. Odlično. Kako je došlo do vaše zajedničke suradnje? Evo, mi smo se upoznali na Rock-Offu. Da, moj bend i ona, prošli smo na finale Rock-Offa 2017. I nama se svidjela njezina pjesma, njoj se svidjela naša pjesma, pa smo se tako sprijateljili, evo. Dobro. I koje su daljnji planovi? Kako ćete surađivati skupa dalje ili ne? Moguće da ćemo napraviti neku suradnju zajedničku. Eksperimentiramo sad. Sad smo u fazi eksperimentiranja. Tako je. Što je presudilo da si zapravo odlučila krenuti solo vodama? Potreba za stvaranjem. Jednostavno to. A što si riječi ta danas? Jako sam je, da. Ma super, hoćemo mi onda zasvirat, s obzirom da si nam tako riječi. Mislim da bi bilo najbolje da zasviramo. Ajmo mi zasviraš, što ćemo čuti sljedeće? Sljedeće ćemo čuti Nestvaran. Mm-hmm. To je moj pretprošli single. Dobro. Uglavnom, došla sam ga nestvaran. Tu predstavljati nestvaran. Izvoliš. Kad zatvorim svoje oči, ja osjetim tvoj miris i dah. I zamišljam da si ovdje pored mene, ali ti si nestvaran. Voljela bih ti dati ružu koja cvjeta skrivena u meni. Ipak svaki dan me stvarno sjeti da ne čuješ.
kad ja stalno viđam o snu. Jer tvoj glas čujem od nekud i svačam da ipak ti živiš u nekom svijetu koji ne poznaje. Ma bravo, super, thank you. Znaš kaj, ne moraš mi se vraćati ovdje jer ćemo onda zasvirati još jednu, ali kratko bi te još pitala, spomenuli smo Rock Off. Koliko ti znači takvi festivali i koliko je to pomoglo zapravo u nekom tvom razvoju samostalne karijere? Takvi festivali su super zato što pružaju priliku za promociju, jako dobru. Nekako se to i pročuje među krugom glazbenika i naravno publike. Dobro, koliko ti je zapravo bitno taj nastup na tom festivalu, dobiti taj neki visibility ondje i nekako publicitet, koliko je to zapravo bitno za mladog izvođača? Pa vrlo je bitno zato što se nudi veliki publicitet, stvarno, velika promocija. Ja mogu reći da sam s Rock Offom dobila jako lijepu promociju. Mislim da to i Zrinka može reći, isto tako potvrditi. I mislim da bi trebalo više takvih festivala postojati gdje se mladi glazbenici mogu iskazati, pokazati. Pa zapravo možda i napraviti neku zajedničku suradnju. Pa zajednička suradnja moguće da će biti, kao što smo rekla. Ne, ali i ovo, naš, mislim, upoznate se na kraju. A to je prednost takvih festivala i onda na kraju možda i surađujemo zajedno. Uglavnom, pa evo, da nije bilo Rock Offa, Zrinka ja se vjerojatno ne bi upoznala. Tu ti pričam. Pa svirala ovdje, kužiš. Sam bi se gledale preko YouTube-a i to. Kužiš, jedno drugo. Koji su planovi za dalje? Planovi za dalje? Znači ovako, u 9. mjesecu mi izlazi album. Moj prvi album, jako sam sretna zbog toga. Biće 12 pjesama na njemu. I bit će koncertne promocije u 9. mjesecu. Možete očekivati Zagreb, Rijeka, a dalje će biti isto nastupa, radim na tome. Pratimo društvene mreže u svakom slučaju. Zadnja pjesma se zove kako? Što ćemo čuti? Tvoja laž. Hvala vam, bi single. Hvala vam, cure. S prvim završavamo. Hvala vam, cure, što ste mi došle u goste. Očekujemo te kad izađe album i dođi nam svakako opet. A mi se odjavljujemo za danas. Sutra ste ponovno s nama od 15 do 7 pa sve do 10 sati. S vama će biti kolege Mateja i Franjo Josip. Budite s nama i budite se s nama. Cure, izvolite. Koja je tvoja glas? Koja je tvoja bol? Koji je tvoj strah u noći? Koji krade ti san, koji kvari ti dan, koji ne da da sklopiš oči. Ti najbolje znaš, ti ga osjećaš u svojoj koži svaki dan. Boliš li se sad ili mori te jad, nema smisla što ti kažem jer tuđe riječi u tren nestaju u zrak, stižu k tebi potpuno prazne. Ti najbolje znaš, ti ih osjećaš u svojoj koži svaki dan. Zaboravi.
Koja je tvoja laž, koji je tvoj grijeh, koja je tvoja sjena na umu, koja krade ti dah, uzima ti zrak, da ne vidiš ništa pred sobom. Ti najbolje znaš, ti osjećaš, usjećaš.